Ako idete iz pravca Sarajeva prema Kiseljaku prije ulaza u grad, s desne strane vidjet ćete infrastrukturno gradilište koje je počelo u 7. mjesecu ove godine. Riječ je o izgradnji nove prometnice, obilaznice Kiseljaka. U tijeku je prva faza radova koja podrazumijeva izgradnju kružnog toka na magistralnoj cesti M5, mosta preko rijeke Lepenice u dužini od 81,7 metara s obalnim stubovima i trasu u dužini od 1 km do tunela, koji je predviđen drugom fazom radova. Projekt implementira javno poduzeće Ceste Federacije BiH. Ovaj se projekat financira iz međunarodnih kreditnih institucija, odnosno iz Svjetske banke, Evropske investicijske banke. Vrijednost ove prve faze je 4,2 miliona maraka sa PDV-om. Trenutno smo fizički radove završili oko 40 do 45%. Financijskih je to nekih 35%, obzirom da poslije dolaze skuplji radovi, asfalti i tako dalje, tako da će se u tom dijelu fizički, odnosno financijski dio stići. Urađen je i projekt za drugu fazu radova koji su puno skuplji, kaže Pravdić, što podrazumijeva izgradnju tunela dužine 650 metara, a sam projekt spada u kategoriju kapitalnih investicija Vlade Federacije BiH. Mi očekujemo, obzirom da je ovo bitan projekat, da je ova obilaznica jedna od prvih kad se radilo vezano za studiju opravdanosti izgradnje, tako da će sigurno vlada imati sluha i pomoć nam skupa sa našim sredstvima koja će mi osigurati. Jako je bitno da imamo osigurana sredstva, da probijanje samog tunela, što je veliki zahvat u nas ovdje u okruženju, nije baš bilo u općini Kiseljak takvih projekata, ali ja se nadam da ćemo mi sve to skupa zaokružiti, financirati postovu obilaznicu u dogledno vrijeme u funkciju. Izgradnjom obilaznice uveliko će se prometno rasteretiti samo središte grada, što će omogućiti radove na projektima komunalne infrastrukture, koji se sada ne mogu izvoditi, kaže nam načelnik općine Mladen Mišurić-Ramljak. Još mi nismo u ovom trenutku ni svjesni što će općina Kiseljak, odnosno grad Kiseljak, dobiti u narednom periodu. Svjedoci smo da kompletan promet, a on nije mali, on je prosječno 14.000 vozila, prođe kroz središte grada Kiseljaka, svjesni toga da moramo dosta poraditi na infrastrukturi koju ne možemo u ovom trenutku raditi upravo zbog prometa, jer to je jedina prometnica. Ovo je itekako bitno za sve stanovnike općine Kiseljak, za djecu, za učenike, obzirom da, evo, kao što ste vidjeli, teški promet jako puno prolazi, obzirom da je cestarina skupa, da mnoga teška teretna vozila, upravo zaobilaze plaćanje cestarina i idu ovom magistralnom cestom M5-1. Prometnica i tunel ima jako veliki značaj za novu zgradu Doma zdravlja, pošto će biti priključak na samu prometnicu, tako da će i sama hitnost, odnosno brzina pružanja zdravstvenih usluga svima onima koji bude bilo potrebe, i taj problem ćemo riješiti. Uz ovaj projekt regulirano je korito rijeke Lepenice u dužini od 600 metara, čime je sanirano izljevanje rijeke iz korita. Uz novu prometnicu pravi se i šetnica, a uredit će se i mjesto na kojem izvire prirodna mineralna voda, mnogima poznatije kao Kiseljačić. Ovo su samo neki od planiranih projekata u Kiseljaku, po mnogima mjestu ugodnog življenja.